Ovih su se dana u medijima od pojedinih političara, uglavnom bošnjačkih, u našoj zemlji mogle čuti izjave poput onih da imamo 200 tenkova, svoju pušku, svoje dronove, kaže izaslanica u Federalnom domu naroda Zdenka Džambas. U političkoj situaciji kakve trenutno u našoj zemlji, dok jedni zveckaju oružjem, a drugi izvode vojne vježbe, izaslanicu Džambas to je potaknulo na pitanje upućeno vladi Federacije BiH kao većinskom vlasniku da joj se dostavi popis poduzeća koja se bave namjenskom proizvodnjom, vlasničku strukturu i financijsko izvješće. Kao Novotravničanka odrasla u gradu namjenske industrije, danas želi znati tko je drugi vlasnik bratstva. Danas taj dio bratstva, kako se zove Bratstvo Novi Travnik, je u vlasništu, znači, federacije 51%, ali ne znam gdje je 49%. Tko su ti drugi koji rade za, u ovom slučaju, konkretno firmu u Novom Travniku? A još manje ili ništa ne znam, ni o Konjicu, ni o Binasu, ni o svim drugim, ne znam gdje se nalaze u Goraždu, te firme. To je razlog, zaista želim to da znam i da ja to onda mogu da plasiram, da bi ljudi se možda i smirili, jer nije dobra situacija i da se ovako priča, da će se regrutirati nekih 100-200 tisuća. Koga? Moja puška? Čija je to puška? Zaista, to bio razlog što sam danas postavila pitanje. Sve češće prijetnje o gašenju Federalnog doma naroda, te kako ga treba svesti na ulogu Vijeća naroda u Republici Srpskoj, za izaslanika Damira Džebu je protudejtonski i protuustavni čin. Kad kažemo koji to političari govore, prvenstveno to je govorio Bagir Izetbegović, ali najčešće s bošnjačke političke scene dolaze zahtjevi za ukidanjem Doma naroda. Mi ako imamo takve zahtjeve, to od a priori znači da su ti zahtjevi protudejtonski, antidejtonski i protuustavni. Jer mi sada imamo jasne pozicije Doma naroda kako na razini federacije, tako i državnog u ustavu i Bosne i Hercegovine i Ustavu Federacije. Zahtjevi za takvo ukidanje Doma naroda uz spominjanje oružja, haubica, ratnih planova jednostavno su neprihvatljivi. Mene začuđuje slaba ili nikakva reakcija međunarodne zajednice gdje se uz prijedloge da ukidamo Dom naroda spominje još i oružje, namjenska industrija, ratni planovi da će se krenuti od Brčkog pa među Tintevskom linijom, to su rekli prije svega Bakir Izetbegović. Sinoć smo imali priliku od Zukana Heleza sa ljevičarske bošnjačke scene, gdje također kaže da smo umjesto 10 miliona maraka za ovo što je slučaj pred sudom Bosne i Hercegovine oko respiratora trebali potrošiti na dronove i oružje. Pa se ja pitam, znači, gdje to mi idemo? Ukoliko nema jasne reakcije međunarodne zajednice, zahtijevanje za potpuno ukidanje konstitutivnosti naroda u Bosni i Hercegovini uz ratne pokliče. Džebu smo pitali kako komentira priča o ukidanju etničkih prefiksa. Etnički prefiks ili nacionalni prefiks ne postoji. Znači, postoje narodi, postoje Hrvat, Bošnjak ili Srbi. Kogod sebe stavlja u kategoriju da bi sintagmom etnički prefiks izjednačio nešto sa nazivom naroda, to je van pameti, to ne postoji. Znači, postoje narodi u Bosni i Hercegovini, postoji Hrvat, Bošnjak ili Srbin. Hrvat znači narod ili pripadnost narodnosti koji ima punu povijesnu, jezičnu i kulturni sadržaj iza sebe. Svesti naziv naroda Hrvat na etnički prefiks je potpuno van pamet. I dok pojedinci narod zastrašuju ratom, skrećući pozornost sa stvarnih problema u ovoj zemlji, u Federaciji Bosne i Hercegovine raste broj inficiranih koronavirusom, broj hospitaliziranih i umrlih. Bila je to jedna od tema današnje sjednice Doma naroda parlamenta Federacije BiH.